Iz Hajduka stigla još jedna vijest, a to je da vrlo vjerojatno, gotovo 100% sigurno, sportski direktor Vitalij odlazi iz Hajduka. A iskreno, ni ne čudi me nešto ovako što će se dogoditi i što bi se moglo dogoditi, jer Vitalij po svemu onome što je bilo u ovih nepunih godinu dana jednostavno nije napravio neke pomake, nije opravdao očekivanja, nije opravdao sve ono s kakvim je renomeom došao, tako da još jedna propala ideja, još jedna propala investicija Hajduka koja je već ko zna koja nebrojena u ovome smislu, i ova uprava stvarno koja je donosila određene odluke, pogotovo nakon odlaska Jakobušića i Nikolićiusa, definitivno je pokazala u kojem smjeru je Hajduk išao, to jest nije trebao ići, i stvarno ne može se jednostavno pojmiti te razmjere zašto se te određene stvari rade. Znači, vi imate prošle godine situaciju, odnosno imate situaciju gdje ste najurili Jakobušića, otišao je Nikolićius, i onda vi ekspresno dovodite nekoga za 9 mjeseci. Prvo fijasko sa Nikolom Kalinićem, da se mi razumijemo, meni je bilo apsolutno drago što je Nikola Kalinić došao. Ja sam očekivao da će on iznjedriti ovaj dio i da će odraditi do ovih izbora taj mandat, pa možda ga čak i produžiti, možda mu dodati nekoga iskusnoga kao što je možda Vučević ili Vitalij, nešto tako da on nauči još bolje posao, jer neko ko je tek iz Kopački ušao u odijelo i da dovede ga tu se govori o tome, o njegovoj želji. Šta on želi zapravo za Hajduk. To je meni bilo, to što je Gattuso na kraju ispao da nije najbolje rješenje bio za Hajduk, to je sad neka sasvim druga priča. To je posljedica toga što on nema iskustva, daleko od toga, ali išao s najboljom namjerom. Išao je dovesti nekoga koji ima gard, koji može uvesti reda u slačionici. Sve ono što je on rekao, on je to i ispunio. Njemu date otkaz nakon 100 dana, bude taj fijasko sa tim, stavite predsjednika takvoga kakvoga stavite, dovedete Vitalija, sad on odlazi, vjerovatno će i ovaj otići predsjednik sa tog mjesta. Hoće li biti u Hajduku, neće li biti u Hajduku. Šta je uprava napravila? I takva uprava može zahvaliti i Rijeci i Dinamu što je klub bio u takvoj situaciji da su samo 2 boda bili ispod Rijeke i ispod Dinama. Totalni fijasko, ali ono što stvarno treba postaviti pitanje, tko odgovara za to? Nitko. Nitko ne odgovara za to zašto se to napravilo. Nitko ne lete glave. Ne dovode se pravi ljudi koji treba, i to je ono što cijelo vrijeme mi vidimo u ovih godinu dana, kako ono što je na terenu. Još je to i najbolje zapravo šta se događa iza kulisa. Gdje vjerovatno 95% nas pojma nema u kojim je zapravo naš klub problemima. Tih 5% je unutar kluba, a tih 5% je ta uprava koja nije napravila kako treba. I niko ne odgovara. Bitno je da se pametuje, bitno je da se nešto radi. To nije smjer. To naprosto nije smjer našega kluba koji bi trebao biti. Koji je dika Dalmacije, dika Splita. Bogatu povijest koju ima. I ovo se sada radi na ovaj način. Puno bi mi logičnije bilo da ste ostavili Jakobušića i Nikolićiusa, pa kako god da je završilo, da se normalno mandat izdrži do kraja, nego ovu zajebanciju. Jer ovo je zajebancija. Ovo samo govori da koje god sjedi gore u upravi, da nije sposoban raditi svoj posao kako treba. Od prvog do zadnjeg.
I ko će na kraju odgovarati? Nitko. To je porazna činjenica. Nije problem Vitali, nije problem Kalinić, nije problem Bilić, nije problem Nikolićius, nije problem Jakobušić. Problem su oni koji sjede u upravi i ne znaju raditi svoj posao i naprave ovakvu sprdačinu. To je problem. Ništa drugo nije problem. Stvarno ne možeš vjerovati do kojih granica se ide, šta se tu sve pokušava, odnosno ne pokušava napraviti i onda to se nekako još ide i kriti i tako dalje i onda napravi se igrokaz, napravi se cirkus, napravi se pozorište, napravi se kazalište, napravi se ne znam ni ja šta. I onda se mi čudimo što nama onako klub igra, onda se mi čudimo što je Gattuso bio govorio da on ne zna zapravo ko je tu glavni, da li je predsjednik, da li je sportski direktor, da li je upravni, da li je uprava, da li je nadzorni odbor, da on ništa ne zna, da on nije nikad bio u takvoj situaciji, onda mi njega mislimo da je on lud ili ne znam ti ni ja šta, a zapravo čovjek je dobro rekao. Ko je tu glavni? Ne zna se. Nema te osobe, nema tog tima ljudi koji će znati stati na kraj ovakvim zajebancijama, koji će znati odrediti šta kako treba, koji će znati odrediti gdje će koji ljudi na kojim pozicijama biti. I do ovoga je došlo. Nema se tu više šta nadodati. Ovo je već velika frustracija koja kipti, koja ne možeš da više shvatiš. Zašto? Pusti pare, pusti što je on imao ko zna kakvu plaću, nebitno. Zašto je došao na tako kratkoročno vrijeme? Jer informacije u medijima izađu takve. Znači, ne znaš šta ćeš sa likom napraviti, ne znaš šta ćeš sa sportskim direktorom napraviti. To je kriminalno. To je nevjerovatno. To je katastrofa. Kao inače, evo, dao sam ja svoje mišljenje, ja bih i od vas, dragi moji, želio čuti šta vi kažete na ovu temu. Mislite li da je ovo dobra odluka ili loša odluka što Vitalij odlazi? Da li je zapravo i trebao doći u naš klub ili nije uopće trebao dolaziti u naš klub? Što vidite dalje da bi zapravo trebalo biti? Što očekujete možda od nove uprave koja će biti? Da li će ona zapravo sada, koja je već tu, ostati ili će doživjeti neke određene promjene? To ćemo vidjeti. Ali evo, stvarno me zanima vaše mišljenje. Kao inače, ja ću se truditi svima vama odgovoriti, a do sljedećeg videa vidimo se i uživajte.